Primorsko-goranska županija vrlo je aktivna u pripremi i provedbi evropskih projekata, odnosno projekata financiranih sredstvima Evropske unije, a županijski upravni odjeli redovito prate natječaje resornih ministarstava i u pravilu se javljaju na sve. O nekim novim projektima će se tek raspravljati, neki su pak već uspješno realizirani. To je našeg upravnog odjela za školstvo, odakle smo i dobili na sredstva za asistente u nastavi od negdje 2 milijuna i 300 tisuća kuna. Dodaje župan da regionalnu pa i lokalnu samoupravu od ukupnih evropskih sredstava predviđenih za Hrvatsku dopadne tek manji dio, jer se više od 90% novca slijeva u velike državne projekte. Istina, i oni se realiziraju po cijeloj zemlji, ali županije izravno mogu povući vrlo mali dio. Posebno loše Primorsko-goranska županija prolazi u alociranju sredstava iz Ministarstva regionalnog razvoja, jer smo naime prerazvijeni. To je još slučaj naravno i sa Istarskom županijom, koji smo jedini iznad prosjeka Republike Hrvatske po tim elementima, tako da je tu malo problema. Ja bih više volio da smo se Hrvatsko opredijelili za poljski model. Poljski model je prethodno rekao koliko državi, koliko regionalnoj priči. Istovremeno, županijski odjel za razvoj uskoro će krenuti s još jednom serijom edukacija za sve koji žele aplicirati programe i projekte za evropske fondovske novce, a ne znaju kako to učiniti. Informiraju Komadina i o nekim značajnim novostima u opatijskoj talasoterapiji, odnosno tamošnjem talaso-wellness centru. Neki dan smo im odobrili uvođenje nove u sistematizaciju i djelatnosti u statut talasoterapije, a to je estetska kirurgija. Zamoljen je Komadina da se osvrne i na vruću temu vladina prijedloga rješavanja problema kredita u švicarskim francima. Prema njemu i odluka i sve kasnije reakcije preopterećene su politikom, s obzirom na činjenicu da smo u predizbornom vremenu. On osobno je pobornik zapravo toga da se ne dopuste ekstra profiti, da se uvedu porezi na ekstra profite, a tu su banke te koje prednjače u tom dijelu. Naravno da je bilo i vremena da se te stvari učine. Evidentno je da banke ucjenjuju, a i nastavit će ucjenjivati državu i teško je očekivati da će banke u ovom slučaju Bog zna što izgubiti, jer će eventualni gubitak nadoknaditi na neki drugi način, tvrdi Komadina. Nažalost, to su problemi zaduženih država. Kada ste vi gospodar svoje financijske situacije, tada vi diktirate bankama. Kada ste vi dužni bankama, tada banke diktiraju vama. Najveće napore u stvari bi trebalo usmjeriti k osvještavanju banaka i bankara kako bi postali svjesni socijalne situacije građana Republike Hrvatske, zaključio je Komadina.